suzbijanju korupcije i organiziranog kriminaliteta, provedeno je kriminalističko istraživanje koje je rezultiralo uhićenjem tri hrvatska državljana na području doline Neretve uz asistenciju policijskih službenika interventne jedinice policije ove policijske uprave. Istraživanje nećemo o tome još govoriti. Uhićenjem 100 eura po gramu kokaina. Naravno, koliko se on ne miješa, pretpostavljamo da se on miješa 1,5 do 2 puta. Kakva poveznica između tvrtke koja je i vlasnica, jeliko više gradonačelnica, koja je bio kontejner s bananama u... Učitelja i isti je istoga dana u kasnim večernjim satima i ukućen. Provedetnici interventne jedinice policije izronili predmet počinjenja kaznog djela, počinjenja kaznog djela razbojništva i isto. Čekaj, sam ucijekao da je učinjeno.